أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله Neka je neizmjena hvala Allahu Dželešanu, Bogu jedinome, stvoritelju i gospodaru svih svjetova. Najljepši pozdrav i salavati selame neka su njegovom posljednjem vjerovjesniku i miljeniku milosti svjetovima Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, njegovoj časnoj porodci, uzvratima sahabima i neka su salavati selame, odnosno mir i spas na sve vjernike i vjernice do sudnjega dana. Draga i poštovana braćo, cijenjene majke i sestre, dragi džematli, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Dobrodošli na još jednu tribinu, ders predavanje u okviru tribine Večer Kur'ana džemata. Sve vas srdačno selamim, molim gospodara svjetova da vas nagradi za svaki vaš korak prema ovoj Allahovoj kući, prema džamiji. A stalno to ponavljamo da su džamije Allahu najdraža mjesta. Blagoli se onima čija su srca vezana za džamije, jer to je jedna od sedam kategorija na sudnjemu danu vjernika i vjernica, sedam kategorija, jedna od tih kategorija koje će biti u hladu Allahovog arša na dan kada drugog hlada osim Allahovog ne bude bilo. Tako da se, draga braće, cijenjene sestre i majke, stalno iznova trudimo da svoja srca vežemo za džamije, jer je to i praksa našega poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Njegov je prioritet u govoru i u ponašanju, njegove praksi uvijek bilo da pokaže vlastnim primjerom koliko je džemat, koliko je zajednica važna, a početak i kraj te priče jeste namaz u džematu. A onda naravno i ono sve što čini džemat, znači susreti međusobni, kao što ste vi večeras susrećete, razgovori, briga o drugima, informacije koje saznajemo iz prve ruke o potrebi našega brata ili sestre i naravno rješavanje njihovih potreba. Oni koji vjeruju i čine dobra djela, vjera i djela, niti vjere ima bez djela, a u konačnici nijedno djelo se neće primiti na sudnjem danu bez čvrste vjere u gospodara svjetova. Od djela sve što činimo, vi dobro znate da ima ljudi koji ne vjeruju, koji nisu muslimani, koji negiraju proživljenje, koji negiraju dženet ili džehenem, ali to su dobri ljudi. Kad god zatražite pomoć od njih, on će vam pomoći u bilo kojem smislu, koliko su oni u mogućnosti. Ali, nažalost, po njih, na sudnjem danu, njihova djela će biti pomnožena sa nulom ako ne budu imali šehadeta, ako ne budu imali tevhida. A opet, neko da tvrdi da ima golemo, veliko, čisto srce i da tvrdi teoretski samo da vjeruje, a njegovu vjeru da ne prate dobra djela koja su potvrđena, definirana sunnetu Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, naravno da od te vjere nema ništa. Mi uvijek kažemo Allah najbolje zna, jasno. Ali nam je Allah dao razum da na temelju Kur'ana, kuranskih ajeta i hadisa, odnosno sunneta Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, donosimo ovakav stav koji sam ja izrekao. Uvijek to naglašavamo što je ljepota i slast vjere. Onaj koji je upućen boji se uvijek za svoju prošlost, kakva mu je bila. Boji se je li se iskreno pokajao za svoje grijehe. Boji se, plaši se, je li dovoljno iskreno u činjenju dijela, je li to sa čistim nijetom, je li cilj Allahovo zadovoljstvo, ili nečija pohvala, ili dunjalučki interes. I mi smo stalno u tom procesu, stalno smo u tom procesu do eđela, dok nam Allah ne uzme dušu. Dok nam Allah ne uzme dušu. A ljudi, nažalost, koji ne vjeruju, ljudi koji srčano ne vjeruju proživljenje, koji ne vjeruju dva staništa, dženet ili džehenem, oni su mirni, oni su opušteni na ovom svijetu i sve svoje kapacitete, intelektualne, umne, materijalne, svake druge, oni koriste da zadovolje svoje putene potrebe, tjelesne potrebe, da ostvare dunjaluk,
da ostvari dunjaluk. Islam nema ništa protiv dunjaluka, to naglašavamo uvijek, bojim se da neću ostati nedorečen, jel? Nema islam ništa protiv dunjaluka, da budeš uspješan, da imaš znanstvene titule, da imaš firme, da budeš bogat, nema apsolutno ništa, čak poželjno je. Poželjno je da insan ima dunjaluk u rukama, rekli smo prošli puta, niti možemo zekat platiti, niti možemo na hadž otići ako nemamo novac. I lijepo imati, bolje imati nego ne imati, jel tako? I zato mi molimo u dovam Allahu, podari mi rizk, podari mi opskrbu, podari mi beričet. Ali se zato i trudim, školujem, radim, privređujem i tako dalje. Ustajem iz postelje, poput one ptice koja ode iz gnijezda ujutru gladna, a sita se vrati na večer. E tako i čovjek ode ujutru gladan, a vrati se sit pod navodnicima, jer da sjedimo samo kod kuće, da dovimo i da govorimo kako smo pobožni, kako volimo Allaha, kako samo klanjamo, zikrimo, jasno da bi bili na teretu drugih ljudi. Ako ne moramo, islam to ne voli. Islam ne voli prosjačenje. I islam ne voli da budemo na teretu drugih, jer me razumijete, ako je opravdano, onda smo svi pozvani da takvim osobama pomognemo. I uvijek naglašavamo da je prava mudrost i prava vjera i pravo stanje stvari uspostaviti taj balans između dunjaluka i ahireta, između ibadeta i utrke za bogatstvo. Pa uvijek kažemo da ne vrijedi dunjaluka, a ne ono malo crkavice što ćemo zaraditi tu plaću od nekoliko hiljada eura, pod navodnicima hiljadu, dvije, zavisi, Allah je dao raštu na faku, ne vrijedi suneta propuštenog, suneta, na file propuštene, recimo duha, namaz, neko klanja i propusti radi dunjaluka, a nekamo li farza. Jer vjernik uopće neće da razmišlja da mu farz prođe. Ne razmišlja o tome. I zamislite da sada stanje vjernika koji ne razmišlja ni da mu sunnet prođe i stanje ljudi koji su mirni, a grijeha koliko hoćete, ne klanjaju, ne poste, ne interesira ih odlazak na hadž i oni su mirni i opušteni na ovome svijetu. I stanje vjernika i vjernica koji nastoje i sunnete obavljati, a neka farzovi uopće nisu upitni, i na file, i dobrovoljni post, i dobrovoljna sadaka, i tako dalje. Evo malo da promislimo o tome koliko smo počašćeni sa vjerom, sa din islamom, sa uputom, a u isto vrijeme nekada koliko se znamo i mi vjernici opustiti, koliko smo nekada nezahvalni, a znate kad smo nezahvalni, vjerujte. I krenemo od sebe, ja prvi od sebe, vi od sebe, kad se žalimo na neostvarenje nekih dunjalučkih želja. Ja sam nešto zamislio, ja imam neku želju i naravno ja se malo uspoređujem s drugim ljudima, s vama recimo. Ja ne mogu nikako da budem uspješan poput vas. I nikako ne vidim što mi je Allah dao, što imam, znači zdravo tijelo, zdravlje, porodicu, sigurnost, jel tako, opskrbu, hranu. I nikako ja to ne vidim. Znači, ja sam dopustio da mi šeitan prokleti stavi koprenu ne na moje oči, nego na moje srce. A zašto? Zato što sam se zaljubio u dunjaluk. Ja ne vidim da meni već pola života prošlo, gotovo, nema više nove mladosti. Idemo ka novom početku, ka vječnosti. Ali što poslanik Muhammed a.s. kaže, jel tako, nada ni starom čovjeku nikada ne umire. Star čovjek, nema još koji mjesec, još koja godina je dunjaluka, ali on ima nadu da steče opskrbu, da će on živiti još desetke godina, a ne zna da mu je Allah večeras propisao eđer. I mi nećemo o tome da razmišljamo. A šta nas uči Muhammed sallallahu alejhi ve sellem? Kada ujutru osvanete, nemojte očekivati da ćete omrknuti, kad omrknete, nemojte očekivati da ćete osvanuti. To je jedna strana priče. A druga, i tu je islam ljepota i fenomen i prava mjera stvari, šta kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, radi za ovaj dunjaluk kao da ćeš na njemu vječno živjeti, jarab, a znaš da nećeš, ali poslanik kaže radi, privređuj, jer ne mora samo da ti uživaš u bogatstvu, ostavi nešto sinovima, ostavi nešto unučadi, ostavi nešto uvakufi, uvakufi nešto, pa da te se sjete ljudi, predajući ti rahmet nakon što preseliš i tako dalje. E to je ljepota islama. Znači, islam ne gleda na ovaj svijet kao nešto prezreno, kao nešto manje vrijedno, ali
ako gubimo ahiret, ako gubimo iman, ako gubimo vezu sa Allahom, i tekako gleda na dunjalu kao prokletstvo. Kao prokletstvo. Teška riječ, ali tako je. Da je dunjaluk proklet ako mi jedan namaz prođe. Ako ne postim u mjesecu Ramazanu, opravdavajući se, eto, ja moram privređivati, ja moram raditi, mene post iscrpljuje, uzmi brate i sestro godišnji u Ramazanu, ako možeš. Smanji s poslom. Ne moraš osvojiti cijeli dunjalu i tako dalje. Navodim primjer gdje mi, nažalost, i vjernici nekada zapadamo u gaflet, u nemar, pa gubimo te deređe kod gospodara svjetova. Sada da me razumijete, nikada vjernik ne smije biti zadovoljan sa malim deređama u dženetu. Imate vi ljudi, naravno opravdano, nema puno namaza, nema puno posta, čvrsto vjeruje da je Allah jedan, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, Allahu robi, Allahu poslanik, kaže da mi samo da uđem u dženet. Milina, čim nisi u džehennemu, ti si uspio. Da li se vjernici s tim zadovoljavaju? Ne smijemo se, braće i sestre, s tim zadovoljiti. Nego s čime ćemo se zadovoljiti? Da budemo u najljepšem i u onom centralnom dijelu dženeta, a to nas je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem podučio u hadisu, kada molite dženet, molite dženet il firdaus. E tamo će biti poslanik, njegovi ashabi i ostali Allahovi vjerovjesnici i njihovi iskreni sljedbenici. Neću da se zadovoljim sa malo. Cilj mi je naravno da se sačuvam džehennemske vatre, ali hoću džennetul firdaus. Hoću društvo Allahovog poslanika, Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. E sada, 1000 upitnika, ali kako postići to društvo? Nije lahko, nije jednostavno. Borba traje cijeloga života. I svaku sekundu moga života. Jer šeitani su opasni, oni nas ne puštaju na miru. Čim postavimo tako visoke ambicije, visoke ciljeve, oni dodatne vojske šalju na nas, vjerujte. Misli radi brzinom svjetlosti. U srcu se 1000 želja novih javlja. Nada u dug život nikad ne prestaje. Jedno sam ostvario dunjaluka, zašto ne bi drugo, ne bi treće, pa imam priliku i tako dalje. E zato je gospodar svjetova odredio ibadete 5 puta na dan namaz, prekidaš sa dunjalukom, vezu, prekidaš s njim, isključuješ se. Namaz je isključivanje, je li tako? Znači, prvo se očistiš. Inna Allahe yuhibbu tawabin wa yuhibbul mutatahirin. Allah voli one koji se kaju, koji oprosta traži, Allah voli one koji se puno čiste. Znači, prvo čisto tijelo, pa da bi bila čista duša, čisto srce. Čisto mjesto, čisto dijelo. Kako je to lijepo u islamu posloženo, ja Arabi. Samo što ne razmišljam. I nažalost nismo dovoljno zahvalni. Znači, prekidamo vezu sa dunjalukom 5 puta na dan. Kad je Allah propisao, ne možemo, uvijek to govorimo, kako je to Allah mudro propisao, 5 namaza, ali ja ne mogu ujutru ustati pa otklanjati sve. Svoj dug riješiti prema Allahu i reći ja sam danas miran, idem se ja posvetiti dunjaluku. Može li tako? Ne može. Nego kad je Allah propisao podne, kad je Allah propisao akšam, jaciju, ikindiju, saba i tako dalje. U točno određeno vrijeme. I to je velika mudrost. Dalje, mjesec Ramazana. Sljedeći, ako povoda put će biti više govora o sadržaju Ramazana, u ciljevima posta, kako se vjernik i vjernica trebaju pripremiti za Ramazan, kako trebaju iskoristiti Ramazan i tako dalje. Današnja otprilike tema bi bila jedna jednostavna tema koja nam treba svaki dan, a posebno pred ovo ramazansko vrijeme, a to je tauba i pokajanje gospodaru svjetova. E sada vi možete kazati, pa efendija, mi smo klanjali jaciju, klanjali smo danas sve namaze, postićemo mjesec Ramazan, čuvamo se harama, učimo Kur'an, obavili smo jutarnji i večernji zikr. Što ti nama pričaš o teubi i pokajanju? To je samo kao posjednik, brađe. A posjećanje će koristiti vjernicima. Allah voli oni koji se puno kaju. Puno kaju. I Allah voli oni koji se puno čiste. Dobro, pa zašto bi se ja kajao? Ja nemam velikih grijeha, nemam širka, nisam nikoga ubio, ne činim blud, nisam ukro. Jel' tako? Oni ne bavim se sihrom. Imate oni 7 upropaštavajućih grijeha koje je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem naveo u svojim hadisu. Da nas Allah zaštiti i sačuva toga. Što ti nama govoriš o tome? Pa upravo ovo što sam malo prije kazao. Vjerničko srce se smiruje kad se Allah spomene i njegova milost. Ali vjerničko srce u isto vrijeme ima jednu dozu u sebi osjećaja neizvjesnosti. Neizvjesnost, ali to je pozitivna neizvjesnost. Hoće li mi Allah primiti sve moje ibadete? Jesam li ja bio, dok sam klanjao sada
na jaci u namazu ili mi je i da li sam razmišljao o riječima koje imam učio, iskreno, ili su mi na umu bili problemi moji dunjalučki, odnosno sutrašnji poslovi koje trebam riješiti. Evo jedan ispit za naš iman, ako hoćete, za našu ozbiljnost u vjeri. Prvo da razjasnimo nešto. Nema onoga vjernika i vjernice koji mogu apsolutno, 100% biti u namazu. To da odmah, jel tako, riješimo. Da ti, otkako izgovoriš početni tekbir, riječi Allahu Akbar, do selama budeš 100% u namazu. Taj se nije rodio. Allah najbolje zna, ali kakvi smo, apsolutno. Ali se uvijek moramo ispitivati, uvijek se moramo truti da svaki namaz bude kvalitetniji i kvalitetniji. Jer onda ima nadi da će nam Allah dželešanuhu kabuliti i da taj namaz, ta molitva, to obraćanje gospodara svjetova, taj razgovor sa gospodarom svjetova ima smisla i da će ako boda kabul. Zato Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nas posjeća, a ja vam citiram taj hadis, da on koji je najpobožniji od svih nas i koji je bio najbliži gospodaru svjetova, kajao se, činio teubu svaki dan gospodaru svjetova po stotinu puta. Jer vjernik nekada čini teubu zato što nije zadovoljan. Recimo, klanjali smo namaz, ali smo 2/3 ili pola vremena u namazu razmišljali o dunjalučkim stvarima. Naprosto, šetan je tu, ne da nam mira, nešto se uvuklo u srce, razmišljamo o svojoj supruzi, o svojoj djeci, o starim roditeljima, o imetku, o komšiji, o nasljedstvu, o 1000 dunjalučkih stvari. I šta nas je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem podučio? Kada predamo selam, šta moramo 3 puta izgovoriti? Zašto je to? Poklanio sam, predao selam, šta imam tražiti oprosta od Allaha? Zamislite ljepote. Klanio si djelo najdraže gospodaru svjetova. Znate koje je? Namaz u njegovo prvo vrijeme, njegovo čim nastupi. I ti si klanjala i ti nakon selama, ti 3 puta po sunnetu izgovaraš riječi estagfirullah, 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 ve etubu ilejh. Pa zašto? E upravo zbog toga da vjernik nikada nije zadovoljan sa svojim stanjem. I to je ključno za razgovor o teubi. Ja ne mogu biti zadovoljan sa svojim stanjem kad se sjetim prošlosti, kad se sjetim mladosti, kad se sjetim kako sam neke namaze zbrzio, kad se sjetim kako nisam iskoristio boravak na hađu, na umri, kako nisam prošli Ramazan iskoristio kako treba, kako da budem sa sobom zadovoljan? Kako da budem? I to je dobar osjećaj, jer sadašnji Ramazan, uz Allahovu pomoć, uz dovu gospodaru svjetova, želim da iskoristim na najbolji mogući način. Kako? Da sebi postavim ovako, to mi je zadnji Ramazan u životu. Od njega mi ovisi i vječnost, jer lahko ćemo s dunjalukom, svako će umrijeti. Kakav god bol dođe, patnja, iskušenje, bolest, siromaštvo, zatvor, rat, proći ako bude. Proći, kad dođe eđel, ode duša i gotovo, vas više ništa ne interesira na dunjalku. Ni babo, ni mama, ni supruga, ni dijete, ni metak, ništa vas ne interesira kad duša bude odlazila gospodaru svjetova. Vjerujte, apsolutno. Nećete govoriti moj metak, ni moja supruga, ni moje dijete, ni moje firme, ništa nećete govoriti. Ni ja, ni vi. Onda vječno, onda pravi život počinje. Onda pravi život počinje. Da li mi možemo apsolutno takvo stanje zavrijediti ili u smislu postići? Jasno da ne možemo, jer mi smo od krvi, od mesa, mi smo od zemlji. Nismo mi melek, nismo vječni. Nit smo roboti, bez osjećaja i tako dalje. Mi smo ljudi, sa emocijama, sa razumom, sa potrebama. Ali šta možemo kao vjernici? Stalno deređe povećavati. Ja kažem, ja uvijek počinjem od namaza. Osim džume, klanjam akšam jaciju nekada u džematu, ili klanjam samo jaciju, ili klanjam samo uči petka, ili uči ponedeljka, ono kod nas, ili tako. Hajda, još jedan namaz, još jednu dodanu vrijednost dodam. Idem sada pokušati još jedan namaz dnevno, pa u džami klanjati i tako dalje. Učim Kur'an povremeno, možda proučim suru Kef petkom, uzmem možda 2-3 dana u hefti Kur'an. Idem sad pokušati svaki dan uzeti Kur'an u ruke.
Uzimam svaki dan Kur'an u ruke, ali to je jedna, dvije, tri stranice. Idem se popraviti, hoću 5 stranica, hoću 10, hoću cijeli džuz svaki dan. Zašto ne? Jer imamo vremena. Imamo vremena. Imamo mogućnosti. Eto načina kako se možemo poboljšati u svome imanu, u svojoj vezi sa gospodarom svjetova. Kako na kraju krajeva možemo zaslužiti je veće da ređe. Jer Allah nam je dao razum, slobodan izbor i dao nam mogućnosti. I zato ćemo se, braćo i sestre, i mi kajati na sudnjem danu. Vjerujte, kajat ćemo se. Zašto ćemo se kajati? Zato što nismo iskoristili slobodno vrijeme, zdravlje, slobodu, mir, sigurnost i život na kraju krajeva. Jer kad smrt dođe, ponavljam, malo prije što sam rekao, apsolutno ništa i niko nas neće interesirati. Samo moja sudbina. Moja sudbina. Jesam li uspio zavrijediti Allahu milost? Jesam li uspio upitnik i s tim pitanjem vjernici žive do zadnjega daha? E sad. Čovjek je živio u grijehu 40 godina. Uzimamo 40 godina kao polovica života i kad čovjek sazrijeva, je li tako? Nema šta nije radio. Nema grijeha kojeg nije počinio. Nema grijeha kojeg vi možete zamisliti, napisati, pročitati da čovjek nije počinio. Iz vaše bliže okoline. Niti je vjerovao, negirao, psovao. Bio Allahu neprijatelj. Allahu neprijatelj bio. I neprijatelj vjernika. I odjednom se dogodi klik, Allah najbolje zna zašto, i čovjek počne postavljati pitanje, razmišljati, ima li za njega nade. E, Islam je vjera nade. Islam je vjera spasenja. Jedini put do Allahove milosti. I onda mu navodimo i sami sebi i njemu navodimo primjer onog ubojice koji je ubio 99 ljudi. U Rijadu Salihin, u zbirci hadisa se navodi, i mi to kad pričamo imami u Tevbi, volimo navoditi taj primjer. Pa je otišao kod onog učenjaka, pa ga je pitao, ima li za mene nadu? Ja sam ubio 100 ljudi, nikakva dobra nisam uradio u životu. A ubio sam 99 ljudi. Kaže, za tebe nema hajra. Ti iz 99 ljudi ubio, nisi vjerovao, nisi činio dobra djela, nema za tebe nade, on ubije i njega. Pa je dalje našao učenijeg, pobožnijeg učenjaka i naravno on mu je rekao da za njega ima nade, da bez obzira na grijehe, da Allah milosti, da Allah oprašta grijehe, ali mu je stavio uvjet. Pazite ovo, dobro pratimo. Stavio mu uvjet. Kaže, ti moraš napustiti ovu sredinu. Ti moraš napustiti ovo društvo u kojem si do sad bio. Jer društvo je jako važno, s kim si, takav si. I moraš napustiti ovo mjesto, učiniti hidžu, otiđi u mjesto gdje su pobožni ljudi. Gdje su pobožni ljudi, gdje ljudi vole gospodara, gdje vole njegova poslanika, gdje se trude da žive Kur'an i sunnet. I on je krenuo. U srcu se već promjene, procesi dešavaju. Teuba, oko suzi, srce treperi, strah je uhvatio. Možda on imao 50 godina, 60, već se smrt približava. Nema šta, trebaš, nema mladosti više, nema snage, nema kuveta. Nema ničega, samo smrt dolazi. I na pola puta je on preselio. Na pola puta je preselio. I sada meleki nagrade, milosti i nagrade, kazne koji ili će obveseliti umrlu osobu, ili će rastužiti, a shodno onoj suri Nazijat kaže, oni koji blago uzimaju dušu i onaj koji grubo čupaju. To su meleki. Ima dvije vrste meleka kad budu naše duše uzimali. Nemojte to porediti sa neko ko je bolestan, pa malo bolove, nije malo, nego imaju ljudi u bolovima, je li tako? Ali to je čišćenje. Za vjernika je to čišćenje. Ali trenutak kad se duša uzima, neko preseli od srčanog ili od moždanog i umre u snu i kaže, mašala, lijepe smrti. A vi ne znate kakvu je on patnju proživio u toj sekundi u snu Allaha. Jer proces vađenja duše, to je vječnost, gotovo njemu. Njemu nema spasa. Jel me razumijete? A neko kao Ejub alejhis selam, šta su ljudi govorili, ovdje je samo mala digresija, kaže da je hajra u njemu, ne bi on ovo proživio, ne uzubila je tela. On je toliko bio iskušan da su ljudi bježali od njega, tijelo mu se raspadalo, koliko je se čuo, jel tako? I onda su ljudi počeli govor, kad mada ima hajra, ne bi njega Allah sa ovakvom bolešću iskušao, ne uzubila je tela. A onda sam ja u prošlim drsovima kazao koliko će se radovati oni koji su iskušani bolesti, da mi kad vidimo kakve će i deređe Allah dati na onom svijetu, mi bi svi poželjeli da smo tako bili pod navodnicima bolesni, je li tako? Ali Allah daje iskušenje, onoliko koliko mi možemo
podnijeti. I to je Allahova ljubav i Allahova mudrost prema nama. I vraćamo se na ovaj hadis Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, znači u smislu kaže da je pedalj korak bio bliže mjestu hidže, pa mu je Allah sve grijehe oprostio. A taj pedalj, taj korak može biti sudbonosan za nas. U kom smislu? Da ne odgađamo braću i sestre iskrenu teubu. Ja kad kažem iskrenu, to podrazumijem ne samo verbalno iskrenu, nego iskrenu srcem, cijelim svojim bićem. To podrazumijeva važne odluke u životu. Da, da, prije svega za nas vjerujuće, važne odluke. A najbolje odluke se donose u Ramazanu ili pred Ramazan. E šta će moja i vaša odluka biti? Kojim će naš biti plan da zavridimo vječnost? Allahu milost, Allahu ljubav. Evo, vama ostaje pitanje i meni da svako bira svoj put prema gospodaru svjetova. Recepte imamo od koga? Od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Idemo njega imitirati, idemo njega oponašati. Idemo se naučiti sunnetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Idemo osim prijevoda Kur'ana čitati i prijevod hadisa Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i uživati u tom. Jer naša najvažnija vrijednost i najveća blagodat jeste uputa, jeste islama. Islama nema bez znanja, da znate. Nema islama bez čitanja. I nije dovoljno samo slušati moj ders. Morate i vi dati se truda. Morate imati knjigu, kitab. Allah se kune kitabom Kur'an. Tako mi knjige mudre. Čitati, šitavati, ne samo očima, razumom, nego srcem. Udubiti se, razmišljati. I kako se mi ponašamo prema Kur'anu? Kao da nama Allah to sad u tom trenutku objavljuje. U tom trenutku meni Allah taj ajet kaže, evo te, Mirsa, to je za tebe. Samo za tebe, ni za kog drugog. I svako od nas tako. I jasno da onda kod iskrenih vjernika vjera raste. Onda budete ponosni, budete prvo prije svega zahvalni Allahu što ste upućeni. Pa budete ponosni što ste muslimani. Pa onda kažete, alhamdulillah, otkrivam nove svjetove. I ne želim se na tome zadržati. Želim napredovati u to svom duhovnom uzdizanju, u približavanju gospodaru svjetova. A onda Allah kaže, može, može, ali ćeš biti iskušan. Pa dobro, gospode, ja tebe volim, nemoj me, molim ti iskušavati, ne mogu podnijeti. Neće te Allah iskušati osim onoga što možeš podnijeti. Ali ćemo biti svi iskušani. A veće je iskušenje dunjaluk i blagodati i ljepote ovoga svijeta nego bolest, strah, smrt, glad, rat i tako dalje. To uvijek naglašalo. Jer mnogi su bitke tu izgubili. Kad je sve potaman, kad je ljepota, kad je mir, kad ništa ne boli, kad se nije gladno. I šta radi insan, pojedinac? Opusti se. Zadovolji se sa malo. E upravo je poenta ovog večerašnjeg dersa, braćo i sestre, nemoj da se zadovoljavamo sa malo, molim vas. Onda smo poraženi. Kajat ćemo se, mi vjernici ćemo se kajati, pa zašto ono vrijeme nisam koristio, pa da više namaza u džematu obavim, pa da više rodbinu posjećujem, pa da više sadake dijelim, pa da više sahifa Kur'ana proučim, pa da više se posvetim jutarnjim večernjim zikru, pa da više poruka ljudima pošaljem za neku hajr akciju, za namaz, za obilazak bolesnika, za prikupljanje pomoći itd. Nije niko htio drugi, samo ja, eto ja o tome razmišljam. Budi ti jedan. Bori se na Allahovom putu, kaže, makar sam bio. Kako nas Allah motivira? U suri En-Nisa. Bori se na Allahovom putu, sam ostao, svi čafiri, svi najgori, svi napustili islam. Nemoj ti, brati i sestro. Ti, ja sam možda se borim na Allahovom putu. I da mi Allah na tome ne pomoći. I onda je to dolazi do posebne unutarnje snage. Onda nema prepreka koje čovjek ne može, vjerujte, riješiti, preskočiti problema i tako dalje. E to je ljepota vjere. I zato je bitna ta teuba, jer teuba je veza s gospodarom svjetova. Znači, stalna, svakodnevna, koja osvježava našu vjeru. Isto kao pogonsko gorivo, znate. Astaghfirullah wa atubu ilayh, ali ne samo sa jezika, brate i sestro. Ne samo sa jezika astaghfirullah wa atubu ilayh, nego srčano iz srca. Punim svojim kapacitetom i svoga srca, cijelim svojim bićem, Allah oprosti mi, ja se tebi vraćam. A Muhammed sallallahu alejhi ve sellem stalno upozorava, vi ste svi griješnici, jer najbolji su griješnici oni koji se stalno
koji se stalno kaju. A pravi taib, pravi pokajnik je kao onaj bez grijeha. Znači, griješnik, pokajnik je kao onaj bez grijeha. Ja rabi, kolika je Allahova milost. I kažu ljudi, nekada, prvo da napravimo ovdje jednu stanku. Mi moramo govoriti o Allahove kazni. Moramo. Jer se ljudi opuštaju. Postoji džehennem. Postoji kaborski azabi. Allah Dželešanu nema strance, vidite, u Kur'anu ili svaka druga da se ne govori o Allahove kazni u džehennemu, u prijetnjama. O toj opasnosti, ne dao Bog da završimo u džehennemu. Ali prije svega, ketebe ala nefsi rahme. Allah je sebi propisao milost. Milost. I naravno da ćemo o milosti govoriti. O milosti. I jedan se slučaj u hadisu navodi Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kaže, čovjek će preseliti, Allah će ga proživjeti i doći na sudnji dan i bit će mu, kaže, počet će mu se izlagati njegovi grijesi. Da znate da će se svako od nas suočiti sa svojim grijesima. To Allah obećava. Šta je radilo oko, šta je radio jezik, šta je uho slušalo, šta je srce osjećalo, šta su ruke činile, suočit ćemo se sa svojim grijesima. I onda kada nam se počnu predočavati naši grijesi, naše lice će, kaže, u hadisu se navodi, početi crnjeti. Jer crni lice, imate bijela lica, lijepa, imate crna, ali kaže, pocrni od grijeha. Pocrni od grijeha. I onda će čovjek misliti da je propao, da je izgubljen. I jednom će se sjetiti da je učinio teubu, da je činio istigfar. I taj proces u vječnosti, kako Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, rob će odjednom vidjeti, osjetiti da je učinio teubu i da mu se svi oni grijesi, a nema grijeha koji nije činio, pretvaraju dobra djela. A to je Allah u suri Furkan obećava da će sva loša djela nakon teube pretvoriti u dobra djela. I kada vidi mjesto u okrilju Allahove milosti u džennetu, znate šta će taj vjernik insan početi govoriti? Allahu, gospodar moj, ja još imam grijeha, ja još imam grijeha. Kao sjetit će svakog grijeha, pa će na neki način poželjeti da je imao još grijeha, ali razumijemo pojentu hadisa. Kaže, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem se toliko nasmijao, a oni se u rijetkim slučajima toliko jako smijao, kaže da su mu se kutnjaci ukazali. U smislu, prepričavajući stanje tog vjernika insana. A u isto vrijeme nas podučavajući koliko je naš gospodar milostiv. Njemu slava i hvala. I imate u suri Furkan, na zadnjoj stranici, lijepo gospodar svjetova kaže, oni koji se ne klanjaju u drugom božanstvu osim Allahu, i koji ne ubijaju osim kada pravda zahtijeva, i koji ne bludniče, koji blud ne čine, a oni koji to čine, iskusit će dvostruku patnju na sudnjemu danu. Osim oni, kaže, osim oni koji su činili teubu, koji su se kajali, kajanje i teuba, i koji su uzvjerovali i činili dobra djela, Allah će sve one grijehe, bez obzira koliko ih je bilo, pretvoriti u dobra djela. Zar treba bolje i dokaz Allahove milosti? Nema grijeha na dunjalu kojeg nisi počinio, počinila. Nema grijeha. Ali iskreno si osjetio kajanje, teubu, nisi se prepuštao dunjalučkim čarima, nisi se zaveo šeitanskim nagovorima, nisi se dao prevariti. Allah sve tvoje harame, sve tvoje propuste, sve tvoje grijehe pretvara u tvoja dobra djela. I hvala Allahu na islamu. Hvala Allahu na tom optimizmu. Ali u isto vrijeme morate znati da se moramo suočiti sa našim grijesima. Moramo vidjeti kakvi smo. Prava slika nas. Biće nam otkrivena na ahiretu. I uvijek mi zato ponavljamo, samo Allah zna šta je u našem srcu. I još jedan primjer ću vas navesti, ako je zorno govori kako grije, o tome kako grijeh zna biti opasan. Ako ja činim grijeh, vi svi ispaštate radi moga grijeha. I obratno. Cijela zajednica, cijela zemlja, moj narod ispašta radi moga grijeha. I vajzi mudersi kada govore o teubi, navode primjer iz života Musa alejhiselama. I života Benu Israil, i života židovskog naroda.
Musa alejhi selam, jedan od odabranih Allahovih miljenika i poslanika, ulul azm, njemu je gospodar svjetova spustio Tevrat, da bude vjera i zakon za židove. I dobro znamo kakvi je problema imao s njima. Dobro znamo. Radi tih problema i radi grijeha nije čak ni došao u obećanu zemlju, Palestinu. Ni u obećanu zemlju nije došao. Nego je generacija morala izumrijeti, pa da je druga generacija došla u današnju Palestinu. I tako dalje. Kaže, nastupilo je vrijeme suše. To je primjer koji uvijek rado navodimo. Velika suša, nema kiše. Počeli su životinje, hajvani umirat od žeđi. Čak i ljudi. Znači, sjetve su, kukuruz, pšenica, sve ono čime se mi hranimo je bilo sasušeno. Nema kiše, a kiša je izvor života. I onda ljudi dolaze Musa alejhi selamu, znači da on Allahov poslanik, miljenik, i traže od njega da čini dovu. Ovo u islamu nije zabranjeno, da znate. Kad vi pobožnom čovjeku dođete, kažete ti si pobožan, klanjaš, postiš, klanjaš noćni namaz, de, zamoli Allaha za mene, za moju porodicu, imam potrebu, zamoli Allaha, ja ću moliti, ali ti zamoli Allaha za mene, da znate. Imate dio kuranskog ajeta gdje se kaže Allah naređuje Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, traži oprosta od njih, pa će im Allah oprostiti. Jel se razumijemo? Znači, nije to posredovanje nikako. Kad ja kažem Allah ti podaruje svako dobro, Allah te oprostio, Allah te uputio, to je dozvoljeno. I Musa alejhi selam okupi ljude, vi dobro znate, stariji u Bosni, prije kad se okupilo za kišnu dovu, je tako? Okupi se staro i mlado, i onda se na musalu izađe i dignu se ruke. Znate kad je u pitanju kišna dova, kako se dovi? Da se ruke ovako okrenu. To je jako zanimljivo. Po sunnetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I uči se dova. Nema više, nema kiše, ne. Sve umire. I oni su kišnu dovu jednu, pa drugu, pa treću. Ali kiša ne pada. I pošto Musa alejhi selam imao direktnu vezu s gospodarom svjetova kroz objavu, pita stvoritelja, gospodaru, mi smo, dovili mi smo, traže od tebe kišu, ali kiše nema. E, kaže Musa, ima u tvom narodu, u tvom džematu, u toj skupini, jedan čovjek koji je veliki griješnik. Nema grijeha kojeg on nije počinio pod nebeskim svodom. Znači, nema grijeha. Pokvarenja, ako ono griješnik, nema grijeha kojeg nije počinio. Kaže, dobro, šta mi je činiti? Kaže, otjerajte ga. Otjerajte ga, pa. Jer radi njegovih grijeha svi ispaštate. I Musa alejhi selam okupio ljude i počeo, naravno, da obratio im se, rekao Benu Israil, braćo, sestre, osoba je jedna među vama, takva je takva, dok ne izađe iz ove skupine i dok nas ne napusti, nema kiše. U tom trenutku, kod čovjeka u srcu njegovom, tom, tog griješnika, se kajanje javilo. On je govorio, gospodaru moj, zar zbog mojih grijeha da ispaštaj moja porodica i cijeli narod, ja ti se iskreno kajem, gospodaru moj. Iskreno ti se kajem, znači iskrenu teubu je učinio. Gospodaru moj, ti se mene 40 godina sakrivo, ja sam radio grijehe, evo nije Musa alejhi selam znao, nije nego ga Allah razotkrio Musa alejhi selam, ali nije spominjen njegovo ime. Allahu, ja se iskreno kajem. U tom trenutku je počela padati kiša. I naravno Musa alejhi selam sada zanima, gospodaru, kiša je počela padat, a ti si rekao da je nećeš spustiti dok ta pokvarena osoba, taj griješnik ne izađe, ne ode od nas. Kaže, ova je kiša izraz moje radosti prema tom pokajniku, radi njegove teube iskrene u srcu koja se dogodila. Ja sam vam spustio kišu. I naravno Musa se zahvaljuje gospodaru, slavi ga, veliča, dobro gospodaru, hajdi mi otkri njegovo ime sada, da vidim, pa da se ja radujem, ipak mi je drago, jel pokajuo se čovjek. Pa kaže, ja sam njega toliko godina skrivao od vas, zar sad da ga osramotim? Pa ga je Allah pokrio, a radi teube, radi istikvara, Allah je dao kišu. Kao što u suri Nuh kaže, činite Allahu istikvar, pokajte se gospodaru svjetova, pa će vam Allah slati kišu, pa će vam Allah dati bilje, pa će vam Allah dati
hajvane da se njima koristi, pa će vam Allah dati imetak, pa će vam Allah dati sinove, daće vam djecu, porodu. Znači, to je sve rezultat naše teube i našega istikfara. Zaključak, nemoj da budemo zadovoljni sobom, nikada vjernik i vjernica ne mogu biti sobom zadovoljni, uvijek može bolje, a jedna od tih temeljnih veza, načina za jačanje veze s gospodarom svjetova jeste stalno traženje oprosta kod gospodara svjetova. Na taj način mi priznajemo Allahu sve moć, a svoju nemoć. Svoje nesavršenstvo i prolaznost, Allahovo savršenstvo i vječnost. Na taj način se mi približavamo gospodaru svjetu. I vraćamo se na ono već rečeno, zamislite, što god uradite, bilo koji ibadet, namaz, post, zekat, hadž, vi na kraju dignete ruke i kažete Allahu primi od mene. I oprosti mi Allahu, ja to nisam na najbolji način obavio. Moglo je to puno bolje. E to je ljepota veze pojedinca, roba, sa svojim gospodarom i to traje dok duša ne dođe do tu. I onda Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže svi imate nade, svi se možete pokajati, osim kad duša dođe do grkljana, do gila, gotovo. Onda Allah ne prima teubu i kada sunce izađe sa zapada. E to je već kijametski dan. Da nas Allah zaštiti sačuva, da nas Allah učini od onih koji ćemo se puno, puno često kajati, ne samo verbalno, nego i svojim srcem. Molim gospodara svjetova da nam svima večeras oprosti grijehe, ako Bog da. I večeras i ovo dana, mjeseci i godina što će nam ostati od dunjaluka, da budemo pravi tawabini, taibi. Imate, samo ću šta je ajet navesti onaj, u prijevodu, kao potvrda svega ovoga što sam radio, zapravo dva. Imate kuranski ajet, reci, o robovi moji, koji ste se prema sebi ogriješili, ne gubite nadu, Allahu milost. Pazite, kako Allah, to je objava, to je Kur'an. Reci Muhammede, o robovi moji, koji ste se prema sebi ogriješili, a svaki grijeh je zulum prema sebi, nemojte gubiti nadu, Allahu milost. Allah će sve grijehe oprostiti, jer je Allah onaj koji puno, puno prašta. Puno prašta. Kako lijepo gospodar svjetova potiče nas na teubu, na povratak njemu. Jer teuba je povratak, a istikvar je traženje oprosta. Znači, vraćaš se i bježiš od Allahove srdžbe ka Allahove milosti. Znači, bježiš od nemarnosti svoga srca u taj jedan pozitivni aktivizam, gdje se ti aktiviraš u ibadetima, u dobrim djelima, gdje vrijeme slobodno koristiš. I svaku mogućnost za dobro djelo. Svaku mogućnost. Ne opuštaš se ni sekunde, jer šetan je opasan igrač, znate. Ne pušta nas dok je duša u nama. I onda, kada Allah govori sura Teuba baš, o svojstvima vjernika, i taj ajet završava da će vjernici uspjeti, a glasi ovako, التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون العامرون عن المنكر والعامرون بالمعروف والنهي عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. U prijevodu التائبون, pa prvo svojstvo Allah spominje oni koji su tajbi, koji se stalno vraćaju gospodaru svjetu. Prvo svojstvo, pa onda kaže pobožnjaci, abidi, koji puno ibade čine, pa hamidun, oni koji puno Allaha zahvaljuju, zahvaljuju se Allahu. Asaihun, oni koji poste, arrakiun, asajidun, oni koji čine ruku i seždu. El amirun bil ma'ruf, oni koji naređuju dobro, van nahun anil munker, oni koji zabranjuju zlo. Wal hafizun li hududillah, oni koji su hafizi, čuvari Allahovi granica, ljubomorni se na Allahovu vjeru, ne daju svoju vjeru, ljubomorni su, ne daju. Wa beširil mu'minin, a ti obraduj vjernike. Eto kako je Allah nabrojio svojstva koje nam trebaju da budemo obradovani. Molim gospodara svjetova da budemo takvi, ovi sure Teuba, da Allah bude s nama zadovoljan, da se popravljamo, da postižemo te dereže kod gospodara svjetova i da nas Allah počasti društvo Muhammeda sallallahu alaihi wasallam i ostali poslanika i njihovi časni ashaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.